Pozdrav svima. Danas sam odlučila snimiti epizodu u kojoj se želimo osvrnuti na ne događaj koji se dogodio 3.5. u Beogradu, nego nešto što se događa godinama u cijelom našem društvu. Za početak mi je važno podsjetiti da društvo nije neki zaseban entitet koji postoji izvan nas, nego da je društvo zbroj pojedinaca. I sve što se događa u društvu je pokazatelj što se događa među pojedincima. Tako da cijeli moj rad kojeg radim posljednjih godina, pa će tako i ova epizoda biti usmjerena ka tome što mogu ja mijenjati i raditi kao pojedinac. Stavovi koje ću podijeliti su nešto što sam svjesna da nije popularno u društvu, zato što je popularno upirati prstom u sustav, tražiti krivca, tražiti odgovornost u pojedincu u smislu počinitelj, roditelj, pedagog u školi i tako dalje. I vrlo sam svjesna toga da podsjećanje na osobnu odgovornost nije nešto što želimo čuti, ali smatram da događaji koji nas okružuju pokazuju da je to nešto što moramo početi čuti. Također nešto što mi je važno naglasiti je da ova tema koju ja sada obrađujem nije nešto što obrađujem nakon 3.5. nego nešto čime se bavim godinama. I stvarno bih voljela da svatko tko je na svom storiju podijelio 3.5. ili ko je podijelio sliku sa nekim citatom, svijeću, nemam riječi i što god da ste već dijelili, apeliram na vas da dijelite preventivne objave, edukativne objave i nakon što ovo zaboravimo. A nažalost, iskustvo pokazuje da ćemo zaboraviti ovo, kao što smo zaboravili i sve žrtve do sada i sve događaje koji su nas potresli kao što nas je potresao ovaj. Od jučer na društvenim mrežama možemo vidjeti natpise nemam riječi i baš mi je važno reći kao stručnjak koji se bavi ovim područjem već jako dugo da ja itekako imam riječi. Ne samo ja, nego svi moji kolege i klijenti koji toliko riječi imamo već tolike godine, a sa druge strane se borimo sa pravom da kažemo to što imamo, a da pritom ne ispadne da populariziramo nekakve teme, da pokušavamo materijalizirati vrlo važne teme ili pak govoreći o njima proslaviti sebe. Znači, baš zato što radim sa tolikim brojem pomagača, mi je važno danas na ovom mjestu reći da je ovakvoj situaciji u društvu između ostalog doprinijelo i to što pojedinci koji odluče krenuti putem prevencije se prvo moraju izboriti u prvom redu sa svojim kolegama iz struke kako bi objasnili zašto izlaze iz tretmana i idu ka prevenciji. Jer to nije popularno. Jer se to onda doživljava kao da biraš lakši put. Ja kada sam birala baviti se prevencijom, ja nisam birala lakši put i lakši posao, nego sam birala onaj posao u kojem dugoročno vidim više smisla. Zato što više nisam vidjela smisla u tome da kao društvo, a onda i ja kao pojedinac iz struke, odgovaram retroaktivno na traume, na nemile događaje kao što se dogodio ovaj u Beogradu. Umjesto toga odlučila sam napraviti sve što je do mene da do takvih događaja niti ne dođe. Jer ovakve stvari ne rade loši ljudi, nego ljudi koji se osjećaju loše. A to što se ljudi osjećaju loše je nešto što edukacijom i pravovremenim aktivnostima možemo spriječiti. Ne u smislu da se više nikada neće osjećati loše, nego da i kada se osjećaju tako, da znaju da je ok da s nekime porazgovaraju, da znaju kome se mogu obratiti, da znaju da je ići na psihoterapiju sasvim u redu, jer u našem društvu normalnije ići na botoks nego na psihoterapiju,
A sve to se neće dogoditi tako što svi mi to pričamo, nego tako što svi mi to živimo. Nažalost, ovih će dana svi pričati i brujati o ovim događajima zato što imaju potrebu biti dio neke velike priče i na neki način sebi stvoriti dojam da nešto po tom pitanju rade i da na neki način sudjeluju. Ali objaviti 3 storija i žaliti se u kakvom društvu živimo ne znači nešto proaktivno raditi. Prvo i glavno što mislim o cijelom ovom događaju i svemu što mu je prethodilo i što će uslijediti je da upirući prstom u sustav mi skidamo odgovornost sa samih sebe. Time ne želim reći da je sustav dobar, apsolutno nije i apsolutno ga treba mijenjati. Ali dok smo mi usmjereni ka tome da pljujemo po sustavu, mi nismo usmjereni ka pitanju koje bismo si trebali postavljati, a to je što ja mogu napraviti, što ja mogu promijeniti, što ja biram raditi drugačije. Jer mi smo svi svjesni da dijete koje je ovo napravilo je očigledno gomilalo godinama emocije s kojima se nije znalo nositi. Ali istovremeno dok smo toga svjesni, nismo svjesni da i samima sebi to radimo kada gutamo riječi koje trebaju biti izgovorene, kada zanemarujemo signale koje nam tijelo šalje, kada sebe i brigu o sebi stavljamo po strani jer nije prioritet, jer još nije dovoljno loše, jer još nije dovoljno strašno kao što je strašan događaj koji se dogodio. Zašto događaji poput ovog nas nakratko probude, ali se uskoro vratimo svakodnevici? Zato što su oni toliko strašni i čine nam se toliko daleki da nam se čini ma nema šanse da se meni ili nekome mome to dogodi. Ovo je neki zaseban slučaj, ovo je nešto strašno, ovo je nešto jako ekstremno. Ovo moje stanje ili stanje mog djeteta nije tako alarmantno. Ali ljudi, ni ovo stanje nije došlo preko noći i odjednom. I ovo stanje je došlo tako što je netko dugo razmišljao jednako kao što većina danas razmišlja. A to je, ma nije meni još tako loše. Mogu još izgurat, mogu još pretrpiti. Od toga da mi ne treba odmor, do toga da mi ne treba razgovor sa stručnom osobom, do toga da mogu još danas ostati malo duže na poslu, već će se dijete zabaviti sa mobitelom, do toga da ne moram razgovarati danas sa djetetom jer evo baš nemam snage, pa ajde sutra ćemo o tome. Upirući prstom u sustav, mi biramo ostati pasivni. Jer, kao što sam rekla, ja se slažem da je sustav katastrofalan i da ga treba mijenjati. Ali, da li ću ja kao pojedinac birati ostati pasivna i čekati da se sustav promijeni ili ću reći, ok, ja se idem mijenjati dok se sustav ne promijeni. Ja neću čekati da se sustav promijeni da bi se onda promijenile okolnosti u kojima ću ja ili netko moj se razvijati. Jer promjena sustava uvijek dolazi sporije i inertnije. Ono što smo vidjeli 1000 puta do sada, pa ćemo vjerojatno tako vidjeti i ovaj put, je da će nakon ovog događaja uslijediti brojni sastanci, razmatranja, prijedlozi zakona, svašta nešto što traje, a mi nemamo vremena da čekamo. Mi nemamo vremena više čekati. Važno je da krene promjena od pojedinca. Jedna od mogućih promjena pojedinca je primjerice psihoedukacija, a to znači da ja kao pojedinac naučim kako da se nosim sa svojim emocijama, kako da izgradim bolji odnos sa sobom, a onda i sa drugim ljudima, a da svaki roditelj nauči kako da bude dobar roditelj, kako da odgaja svoje dijete.
Budući da imam uvid u to i kako moja sestra koja se bavi edukacijom roditelja, ali i niz mojih klijentica koje se bave istom tom temom, dakle nije da ih nema na tržištu, imam uvid u to kako njima ide prodaja i koliko se moraju truditi objasniti benefite takvih preventivnih programa i potrebe za edukacijom roditelja. A odaziv na takve nekakve programe pokazuje da je vrlo mali postotak ljudi koji su spremni uplatiti edukaciju o tome kako izgraditi socioemocionalno kompetentno dijete, kako potaknuti emocionalni razvoj djeteta, kako se baviti emocionalnom inteligencijom i mentalnim zdravljem djece, prvenstveno sebe, a onda i djece. I ne mogu a da se ne zapitam kakvi bi njihovi prodajni rezultati bili kada bi one prodavale programe pod nazivom kako odgojiti dijete koje će jednog dana postati uspješan poslovni čovjek, kako odgojiti male buduće poduzetnike, kako da tvoje dijete bude najuspješnije. Zašto? Zato što je nama važnije da nam dijete bude uspješno nego da nam bude sretno. Zašto? Zato što se uspjeh vidi na vani i onda smo mi dobri roditelji kada je naše dijete uspješno, jer se možemo pohvaliti uspjehom. Vidi kakvo sam dijete odgojila, vidi što je postiglo. A s druge strane, tuga koja stoji u tom djetetu nije nešto što se vidi na vani. To je problem kojeg veliki broj pojedinaca vuče i tako održava ovaj truli sistem. A zašto nam je važno da se možemo pohvaliti postignućima svog djeteta i zašto više onda stavljamo naglasak na peticu nego na emociju? Zato što ni mi nismo naučili, i to ne možemo kriviti svoje roditelje nego opet preuzeti svoju odgovornost, nismo naučili kako da se osjećamo dobro u svojoj vlastitoj koži. I onda nam je važnija potvrda izvana nego osjećaj iznutra. Jer da se mi osjećamo kompetentno i dobro sa samima sobom, mi ne bismo težili tome da se imamo sa čime pohvaliti drugome. I reći, evo vidi kako sam dijete odgojio, vidi koja postignuća, vidi kolike silne diplome, vidi šta ono postiže, a to je moj projekt, to sam ja odgojio. Znači, to ne radi roditelj koji je loš, nego roditelj kojem je loše. Jer se osjeća toliko loše sam u sebi, toliko nedovoljno dobro, da onda pokušava kroz dijete koje koristi kao svoj produžetak ispuniti onaj osjećaj ipak sam u nečemu dobar. Ipak nešto znam i mogu napraviti dovoljno dobro. Osoba koja ima potrebu dokazivati takvo nešto je osoba koja duboko u sebi osjeća da nije adekvatna, da nije dovoljno dobra i da svoju vrijednost treba dokazati, a ne da vrijedi per se, znači samim time što postoji. Drugo nepopularno mišljenje koje imamo svemu ovome je da to što je netko počinitelj ne znači da istovremeno nije i žrtva. Nažalost smo svjedoci toga da kada god se dogodi neka tragedija, velika masa ljudi se počne pitati tko je to bio, iz kakve obitelji, tko su mu roditelji, koje mu je prezime, koje je socioekonomsko stanje te obitelji i na taj način se fokusira na pitanje tko je ovdje kriv. Jednako tako se ovih dana vodi rasprava o tome je li ovo dijete imalo 13 ili 14 godina u trenutku počinjenja ovih ubojstava, odnosno je li kazneno odgovorno ili nije. Takve rasprave nam nažalost pokazuju da naše društvo i dalje nije educirano o tome kako do ovakvih nedjela dolazi i što i koliko su naše emocije snažne i koliko upravljaju nama i našim ponašanjem.
Optuživanjem ovog djeteta, odnosno fokusiranjem na to da je ovo nekakav ekstremni slučaj, da je to pojedinac, da je on krivi, da su njegovi roditelji krivi, dakle fokusiranjem na okrivljavanje njega kao pojedinca, mi samo zapravo doprinosimo održavanju sustava kakav je. Ono što je nama potrebno za promjenu je potpuna promjena i preobrazba perspektive, a to znači da fokus sa krivca preusmjerimo ka uzrocima, da fokus na kažnjavanje preusmjerimo na adekvatne odnose i podržavanje na vrijeme, a to znači, opet cijelu ovu raspravu vraćam na situaciju jedne obitelji ili jednog pojedinca, a to je sljedeći put kada tvoje dijete napravi nešto što nije u skladu sa tvojim očekivanjima ili što smatraš da nije prikladno njegovoj razvojnoj dobi, onda umjesto kazne odi pa pitaj stručne ljude koji se bave educiranjem roditelja šta da radim. Dijete ne radi ono što ja smatram da bi trebalo, ali ja ne znam kako se ponašati, ne znam kako reagirati. Jedino što znam je kazniti zato što su kažnjavali i mene. Kažnjavanje ne popravlja ljude. Ovakve se situacije neće zaustaviti time što mi snažno i jako kaznimo ovog dječaka ili njegove roditelje. Nažalost, dan danas veliki broj ljudi misli, sad njih treba jako kazniti da bi svi ovi drugi vidjeli i naučili. Ne, takvo razmišljanje nas je i dovelo do ovdje. Ono što bi nas ova situacija trebala naučiti je da trebamo prestati baviti se tuđim životima i tuđim odgovornostima i što bi sustav sada trebao i što bi policija sada trebala i što bi odgojne ustanove sada trebale i što bi ovaj i što bi onaj, i da se napokon počnemo baviti sobom i preuzmemo svoju odgovornost za svoj život. Kada bi svi ljudi se bavili odgovornošću za svoj život, svijet bi bio puno sigurnije mjesto. Ali problem je što se mi ne bavimo sobom, nego mi preuzimamo tuđe odgovornosti, a ne bavimo se svojima. Ovo dijete 3.5. nije pokazalo kakvu moć ima, nego kakvu je nemoć dugo osjećalo. Potrebu za dokazivanjem moći nemaju ljudi koji osjećaju nadmoć, nego ljudi koji osjećaju nemoć. A ako mi na nemoć odgovaramo sa nadmoći, mi samo kreiramo još više ljutnje, još više frustracije, još više agresije. I za sve one koji će se na ovo pitati, pa dobro, šta bimo mu sad trebali oprostiti i pustiti to sve, ja se ne bavim time, to radi pravosuđe što bi i kako trebali. Ono što ja ovim podcastom želim je vratiti nas na mjesto gdje ćemo se mi pitati što bi ja trebala, a ne što bi pravosuđe sada trebalo. Što bi ja sad trebala i mogla. I nažalost, najčešće će upravo oni koji se najmanje bave sobom i najmanje djeluju unutar svoje obitelji biti oni koji najglasnije govore protiv sustava, protiv obitelji počinitelja i tako dalje. Svaki put kada kažeš trebalo bi i trebali bi, preformuliraj rečenicu i počni od ja bih trebao ili trebala. Tako se mijenja sistem, tako se mijenja društvo. Za kraj ću još samo jednom ponoviti što je to što svatko od nas može napraviti. Znam da će nam se činiti da je sve ovo što ću sada reći premalo, ali zapravo upravo je to dovoljno da se kumulativno postigne promjena. A to je da kada primijetiš da se ne osjećaš dobro, da ne lažeš svom djetetu ili partneru ili kome god, ma dobro sam, sve u redu, nego da kažeš nešto me muči, ne znam šta mi je, da porazgovaraš, da potražiš pomoć stručne osobe, da kada osjetiš signale svog tijela da ti je dosta, da kažeš da ti je dosta i da radiš u skladu sa time. Ovo dijete je jako dugo vremena akumuliralo neugodne emocije sa kojima se nije znalo nositi.
Nije dovoljno da mi sada stavimo 3 storija i 2 objave na Instagramu gdje ćemo napisati u redu je potražiti pomoć, razgovarajte sa svojom djecom. Razgovarajte sa svojom djecom na način da im pokažete svojim primjerom da se vi znate brinuti o sebi, da vi znate reći dosta kad je dosta, da vi znate reći ne mogu kada ne možete, da vi znate reći trebam pomoć kada trebate pomoć. Nije dovoljno razgovarati sa djecom na način da im kažemo kada te nešto muči, dođi mami ili tati pa kaži. Nego ćete razgovarati sa djecom na način da vi pokažete svojim primjerom mama je u zadnje vrijeme tužna pa ide kod jedne tete na razgovor koja je stručna i pomaže joj da otkrije zašto se osjeća tužno. Zašto nam je toliko potrebna edukacija? Zato što i roditelji koji odgajaju tu djecu ne znaju da su neugodne emocije signali. Ne znaju kako ih pročitati, ne znaju kako se s njima nositi. I zato nije dovoljno da razgovaramo sa svojom djecom. Važno je da se educiramo, da taj razgovor bude svrsishodan, da znamo da je tuga neugodna, ali pozitivna emocija, da nije negativna. Pozitivna je u smislu da nam daje neki signal što i kako se osjećamo s obzirom na neku okolnost u našem životu. Promjena će se dogoditi onda kada svaki pojedinac bude tražio pomoć onda kada mu treba. Kada stručnjak koji odabere raditi u smjeru prevencije, jer u tome vidi najviše smisla, ne bude više imao potrebu opravdavati se zašto je to izabrao i osjećati kao da mora objašnjavati zašto je to njegov odabir i da to ne znači da je sada manje dobar stručnjak. Promjena će se dogoditi onda kada se prestanemo pitati gdje su drugi zakazali i pitamo se gdje sam ja u svom životu zakazao ili zakazala. Nikada ne znate kada ćete nekoga brigom o sebi inspirirati da se i on počne brinuti o sebi i svojim emocijama.